Knjiga Putevi i staze dobra. Zapisana su predavanja o etici Misbaha Jazdija. Tema knjige jeste predaja poznata kao Ebu Zerov hadis, u kojoj je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem iznio obuhvatne upute i savjete. Ebu Zer okoristio se okolnošću u kojoj su se jednog jutra u mesdžidu našli samo poslanik, Hazreti Ali i on, zatraživši od poslanika sallallahu alejhi ve sellem posebne savjete. Poslanik je, znajući za Ebu Zerovu dobronamjernost i iskrenost, odgovorio: dajem ti jedan savjet i očekujem da ćeš ga sačuvati i djelovati po njemu, jer on obuhvata sve puteve i staze dobra. Ako budeš djelovao po ovom savjetu, bit će ti darovano dobro i ovoga i budućeg svijeta. Niz izvanrednih poslanikovih savjeta iz ove predaje, te sjajna objašnjenja velikog znalca Misbaha Jazdija jamče zanimljivo i beskrajno korisno štivo.